Sportski tereni Vlatka Mačeka u Tenji središte su kako sportskog, tako i kulturnog života ovog prigradskog naselja. Osim što se građani ovdje rekreiraju, održava se i rukometni kamp, manifestacija Slavonije u jesen se zlatna, te naravno malo nogometni turnir Tenja. No, nakon godina korištenja i tek povremenih i manjih ulaganja, njihov izgled i stanje više nisu bili u skladu s njihovom važnosti za stanovnike Tenje. Ovo igralište nakon rata je uređeno u jednom trenutku, jer međutim stalno devastiranje došlo do toga da jednostavno više nisu bili golovi u funkciji, nismo imali uopće ove kućice za rezervne igrače, nismo imali pristupnu stazu, znači tu je bio pohabani asfalt i blato, prostor između tribine i ove ograde je bio katastrofalan, sama tribina se u jednom dijelu bila urušila koja je sad popravljena, ograda na tribini nije postojala, znači bila su ugroženi gledatelji i naravno djeca kojih je sve više. Svi nedostaci sada su otklonjeni, tereni su asfaltirani, rekonstruirane su tribine, postavljeni su novi reflektori i golovi, a obojane su i ograde, te prostor za rezervne igrače. Ukupna vrijednost radova iznosila je 48 tisuća eura, a uređena je i pristupna staza za što je utrošeno dodatnih 20 tisuća eura iz gradskog proračuna. Moram izraziti zadovoljstvo prema gradu Osijeku i gradonačelniku Ivanu Radiću, koji ove godine izdvajaju rekordna sredstva za sport, pa tako i za sportsku infrastrukturu, i na taj način, evo i putem športskih objekata, uspjeli smo ponovno renovirati, urediti i izgraditi igralište u Tenji na našem javnom igralištu Vlatka Mačeka. Gradonačelnik Ivan Radić istaknuo je kako se ulaže u sportske terene diljem grada, pa je tako po prvi puta od 80-ih obnovljena Olimpija, a ulagalo se u javna igrališta na Vijencu, Mursi, u Donjem gradu te na Sjenjaku. Na srednjoškolskom igralištu obnovljena je staza i košarkaško igralište, te su postavljeni prvi javni besplatni tereni s umjetnom travom. Što se pak tiče prigradskog naselja Tenja, uz novo rukometno i malo nogometno igralište, obnovljeno je i uređeno i dječje igralište kao i sprave za vježbanje. U Tenje ulažemo nikad više, 15% u proračunu više nego prošle godine, a preko 35% u odnosu na 2021. godinu kada sam postao gradonačelnikom Osijeka, i to stanovnici Tenje, ja sam siguran, i vide. Obnovili smo mnogobrojne ulice od Vlatka Mačeka, Osječke, Henglove, Anine i mnogih drugih ulica na području Tenja. Nedavno smo, to je prošle godine, smo napravili, to je uselile su se obitelji, preko 60 obitelji u zgradu u Tenji koju smo napravili. Mnogobrojni projekti u Tenji su pred nama. Najveći od njih je izgradnja novog vrtića koji će se uskoro i otvoriti. Vrijednosti 1,8 milijuna eura, od čega je milijun eura iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. To je projekt uređenja Adice, gdje je u tijeku izrada glavnog projekta vrijednost 1,7 milijuna eura. Gradi se i biciklistička staza kroz cijelu Tenju, a grad će se uskoro javiti na javni poziv za sufinanciranje ovog projekta. Tenska osnovna škola pak ide u proširenje kako bi bila spremna za cjelodnevnu nastavu.